Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jednu emisiju Sveučilišni Zagreb. Tema današnje emisije su bivši studenti Sveučilišta u Zagrebu, a gosti je profesor dr. Mario Šafran. Dobar dan, profesor, i dobrodošli. Dobar dan vama, svim gledateljima. Bolje vas našao i hvala na pozivu u emisiju. Vi ste predsjednik Saveza društava bivših studenata Sveučilišta u Zagrebu. Točno. Ili takozvanih alumnija. Pa možda za početak ovdje da pojasnimo našim gledateljima što zapravo generalno znači ili generalno pojam alumniji. Pojam alumni, onaj koji je nešto primio. Znači, student tijekom studija nešto prima od svog fakulteta, svojih profesora, prima stručna znanja, neka ostala znanja koja mu pomažu da se bolje odredi i da lakše odradi i taj svoj radni, odnosno da lakše prolazi kroz život. Alumni je primio od svoje majke, alma mater, od svog sveučilišta, fakulteta kao sastavnice sveučilišta. U duhu toga bi trebao biti zahvalan, njegovati, poštovati to sveučilište i biti dostupan sveučilištu kad ga sveučilište zatreba da vrati, pa makar malo, tog dobrog što je primio tijekom svog studiranja. I vi ste alumni našeg sveučilišta, Fakulteta prometnih znanosti, još uvijek radite na njemu. Fakultet prometnih znanosti, dan danas sam djelatnik Fakulteta prometnih znanosti. Dobro. Savez ima mnogo članova i mnogo udruženja, no za početak ćemo prvo poslušati što na tu temu misli naš rektor, profesor dr. Damir Boras. Alumni su jako važan segment sveučilišta kao takav, iako udruge alumna po fakultetima i krovna organizacija alumni, Univerzitati Studiorum Zagrebiensis, su odvojeni od sveučilišta i to su zapravo udruge građana. One su ipak pri sveučilištu, imaju neobično važnu ulogu jer kroz njih sveučilište vidi kakav je zapravo utjecaj na društvo i kakav uspjeh postižu takvi naši bivši studenti u svijetu. Osim toga, svi oni kad dođu i dakle imaju svoje karijere, oni mogu jako puno pomoći sveučilištu. Alumni su naprednim društvima velika potpora matičnim sveučilištima, istaknuo je rektor Boras. Osim što pomažu izravnim donacijama, alumni napretkom svoje karijere s vremenom dolaze na utjecajne pozicije te bivaju u prilici pružiti financijsku i drugu pomoć matičnim sveučilištima. A u Hrvatskoj ne postoji svijest o potrebi i značaju sveučilišta kroz svojih pet misija, a te misije, kao što često ponavljam, su stvaranje društveno odgovornih vrhunskih ljudi koje upravo predstavljaju alumni, a sve temeljeno na vrhunskoj znanosti, što je druga misija sveučilišta. Pri tome ne zaboravljamo i treću, a to je transfer znanja i tehnologije, inovacije, a još važnija četvrta misija, dakle, kultura i ono što mi činimo za društvo i kao nositelji identiteta nacionalnog, ali i evropskog identiteta. I peta misija je pomaganje drugima, a upravo kroz alumne mi to i činimo. Dakle, pomaganje drugim sveučilištima da stasaju, da budu veća, jer svi znamo da je sveučilište u Zagrebu među 15 najvećih u Europi, ali ujedno i veliko kao sva ostala sveučilišta u Hrvatskoj zajedno, javno. I upravo je to misija da onim javnim sveučilištima hrvatskima, uključujući posebice sveučilište u Mostaru, gdje ima, moram to reći, 70% naših alumna sa sveučilišta u Zagrebu, je upravo to, evo, važna uloga alumna. A mi kroz te veze lako s njima uspostavljamo kontakte i obavljamo tu našu misiju da, pogotovo recimo u Mostaru, osiguramo opstanak Hrvata i ostanak u Bosni i Hercegovini. Evo, profesore, čuli smo našeg rektora. Pa evo, vi ste predsjednik cijelog saveza. Koliko udruga uopće ima? Na koji način pomažete udrugama? Baš to. Dakle, savez nastoji dati okvir, platformu, temelj za što lakši i kvalitetniji rad udruga. Trenutno, dakle, treba reći što se tiče domaćih udruga, imamo ih 22 u Savezu i još su dvije, da uvjetno izrečem, na čekanju. Njih ćemo primiti u Savez kad ćemo imati iduću skupštinu, odnosno u ljeto ove godine. Ispričavam se, to znači da svaka sastavnica nema svojih alumnija? Još uvijek nema udrugu. Ne? Ali naravno, svaki koji završi fakultet je alumni. Formalno, svaka sastavnica još uvijek nema formaliziranu udrugu.
društva svojih završenih studenata. No, htio sam reći, uz domaće udruge, u Savezu su i Mundus udruge, dakle udruge bivših studenata koji danas žive i rade u inozemstvu. Takvih je ukupno 7. Dakle, trenutno 22 plus 7 udruga su u Savezu. Plus, evo, spomenuo sam te dvije na čekanju, to naglašavam, Savez raste. Kad spomenjete ove vanjske, gdje se nalazite u inozemstvu? Njemačka, Francuska, Engleska, Kanada. Da li znate možda broj koliko kuplja i koliko članova imaju? Ovaj trend, čujte, taj broj zapravo je dosta dinamičan. Tako da ovaj trend ne bi kalkulirao koliki je zaista ukupni broj. Ako me pitate za vanjske udruge. Za vanjske udruge. Jednako i sa domaćim udrugama, broj se isto mijenja. Onda vam neke udruge imaju članarinu, neke nemaju, pa onda neke tumače one koje ne plati članarinu, taj više nije član. U svakom slučaju priča je dinamična. Mogu govoriti o svojoj udruzi, ona okuplja oko 400-tinjak članova. Znam da neke udruge imaju manje, neke čak i više članova. E sad, ako to onda množimo sa ukupnim brojem, dobili bi neku brojku. Nije mala, nije mala. Ali što se tiče tradicije na našem sveučilištu, ona traje gotovo 30-ak... Od 1989. godine 30-ak. Je priča počela, zahuktala se negdje početkom 2000-ih. Savez je baš formaliziran 2005. 2006. akademske godine. No? Vi ste naslijedili bivšu predsjednicu i bivšu rektoricu, našu profesoricu Helenu Jasnu Mencer, pa evo, obratili smo se, odnosno čuli smo i njenu izjavu na ovu temu. Prije 30-ak godina sveučilište u Zagrebu, a isto kao i mnoga evropska kontinentalna sveučilišta, nisu njegovala povezivanje svojih bivših diplomanata, studenata sa svojom alma mater. Tek kad su profesori sveučilišta i znanstvenici nakon svoje specijalizacije u anglosaksonskim zemljama se počeli vraćati u domovinu, donosili su i prenosili pozitivna iskustva o alumni djelovanju na tim sveučilištima. A u to vrijeme, to krajem 80. godina prošlog stoljeća, je moj mentor kod kojeg sam ja radila doktorat također došao iz Kanade i pričao mi o tome. I ja sam se zapravo tada zainteresirala za alumni djelovanje i zapravo sam čak dopisivala sa raznim alumnima na američkim sveučilištima i radila listu njihovog djelovanja. Profesorica Mencer je autorica prve strategije djelovanja Saveza alumna sveučilišta u Zagrebu. Za smjer djelovanja Saveza inspiracija joj je bio susret s profesorom Egonom Matijevićem sa sveučilišta Clarkson iz New Yorka, te s provostorom, to jest prorektorom za financije s istog sveučilišta. Taj gospodin provost je rekao, meni je jako žao što ne mogu ostati dulje u vašoj lijepoj zemlji, jer imam neodgodivih obaveza. A ja sam pitala kakve su obveze, dakle on, šta je on meni odgovorio. E, sad je već lipanj, skoro će nova akademska godina, a ja sam sakupio od alumna Clarkson University-a tek 10 miliona dolara. Ja sam ostala bez teksta i mislim da je to jedan odgovor na vaše pitanje. Profesore, čini mi se da u inozemstvu je taj savez udruga, odnosno alumni, puno izraženiji. Da nekako čini mi se vanjski studenti osjećaju puno veću lojalnost i pripadnost svome sveučilištu nego što je to kod nas. Na koji način vi potičete, odnosno na koji način koordinirate savez udruga kod nas? Redom, činjenica je, pogotovo u anglosaksonskom svijetu, da su bivši studenti puno više vezani na svoje fakultete nego što je to, recimo, situacija kod nas. Sam savez maksimalno pokušava koordinirati, dakle, stalno biti na vezi, informirati svoje članice kroz naš glasnik, kroz mogućnost objavljivanja svih informacija na društvenoj mreži, putem newslettera isto. Stalno šaljemo informacije koje nam se čine bitne i zahvalne da ih čuju naši alumni. Naglasio sam prije, zaista nastojimo napraviti platformu da te udruge mogu što bolje komunicirati. U dobroj suradnji sa srcem
radimo jedan projekt vezan za alias alumni adrese, koji će pomoći fakultetima da si ostave kontakte svojih studenata kad studenti završe studij. Čuli smo od profesorice da fondovi postoje kod vanjskih udruga, je to dosta veliki. Zaklade. Koliko novaca vi raspolažete? Mi smo volonteri i ovisimo u smislu tih financijskih obaveza o našem sveučilištu u Zagrebu, koji je osnivač saveza. Znači, naši alumni ne uplaćuju, ne doniraju novce? Pojedine udruge imaju članarine, spomenuo sam i to. Ali velike donacije od naših bogatih. Bilo je pojedinačnih slučajeva, ali to su zaista pojedinačni slučajevi, nema tu sustavnosti. Bojim se da kod nas još nije sazrela... Koji razlog tome? Pa, naprosto nema još svijesti o tome na taj način. I jedan razlog, a drugi treba otvoreno reći i zakonski okvir koji, dakle, zakon baš ne gleda nešto poticajno kad se dogodi neka... Kad govorite zakon, pretpostavljam da mislite na ovaj porezni, dakle da možda bi... Da, ako bi to bila neka olakšica, ako bi kad neko, hipotetski govorimo, da neko napravi takovu zakladu, takove donacije, da mu se to vrednuje, odnosno da ga se oslobodi nekih drugih nameta. Da, jedan možda od razloga zašto i predsjednik udruge na Ekonomskom fakultetu je gospodin Vučić kao guverner Narodne banke. Je. Pa evo, da li možda to bio razlog da možda on pribavi nešto novaca, doduše ne svojih, nego... Ja se nadam. ja se nadam. Ja mislim da je to jako, jako dobar primjer. Da pače, 19. ožujka smo molili gospodina Vučića, on je odradio jedno predavanje, pričao je svoju alumni priču zajedno sa mladom kolegicom koja će tek biti pravi alumni, Dinom Levačić, našom poznatom daljinskom plivačicom, ali zaista mislim da takvi, reći ću, istaknuti alumni mogu, da velim, vrlo poticajno djelovati na druge. Mislim da se možemo složiti, gospodin Vučić sigurno ima dosta svojih briga, ali je prihvatio voditi tu udrugu i uvjeren sam, držim palčeve, radi saveza, radi svih alumna, da će stvarno poticajno odraditi tu svoju novu zadaću, da pače, poduprijeti da taj novac počne stizati na dobrobit opet fakulteta, na dobrobit budućih studenata koji će opet jednom biti alumni, i ta priča bi se tako trebala odvijati u jednom dobrom, pozitivnom, začaranom krugu. Da. Evo, uzeli smo i njegovu izjavu. Je, da pače. Ja bih rekao da taj koncept je, recimo, u tom anglosaskom svijetu snažniji. To se vidi, ali je dobro da se u zadnje vrijeme počeo poticati kod nas u Hrvatskoj, jer je definitivno koristan. Povezivanje ljudi sa fakulteta u kasnoj dobi, profesionalnoj dobi života, ima koristi i za jednu i za drugu stranu. Alumni sasvim sigurno mogu fakultetu dati neki feedback, ne, sa tržišta, iz svog profesionalnog okružja, što se događa, što je potrebno, što bi danas fakultet, za razliku od pred, ne znam, 30 godina kad smo bili na fakultetu, trebao danas pružati studentima, na koji način i tako dalje. Može im omogućavati projekte financiranja, regrutiranja, znači cijeli niz stvari, a s druge strane može omogućavati povezivanje samog alumnija nakon, ne znam koliko, 5, 10, 20, 30, 40 možda godina. Nakon 8 godina postojanja udruga alumni Ekonomskog fakulteta broji preko 7000 članova. Cilj udruge je povezati sve bivše studente s njihovim matičnim fakultetom. Ideja je proširiti krug tih ljudi, ali ih ima više, povećati njihovu participaciju, organizirati događaje koji će biti zanimljivi svima, i produbiti vezu između tih ljudi i fakulteta s jedne strane, a s druge strane između samih tih ljudi, između samog alumnija, povezivanje. Znači, nekoliko je tu aspekata na kojima ćemo raditi idućih godina, i što uspješniji tu budemo, to će, mislim, biti korist veća i za fakultet, i za alumni, i za, ja bih rekao, širu zajednicu. Evo, profesore, čuli smo gospodina Vujčića, našeg guvernera. Pa, rekli ste sami da vi volonterski radite, vjerojatno i svi u našim udrugama. Da li to vani tako? Mislim,
ipak se radi o velikim zakladama ili fondovima vani, sigurno to rade tamo profesionalci. Vani je to profesionalizirano, ali vraćamo se opet na priču od malo prije. Tradicija je tamo duža, drugčiji su malo zakonski okviri, zakonski je to prepoznato, naprosto je situacija drugčija. Ne? Kod nas je to volonterski posao, i to je, kako se ono veli, dobro i loše. Ne? Nažalost, ispadne da prevladava to loše, teško je ljude nagovoriti. No, kao savezi tu smo pokušali i uspjeli promijeniti neke stvari. Kako sam ja u sustavu visokih učilišta, uspjeli smo sugerirati, to je na kraju i prihvaćeno, da rad u alumni udrugama da se vrednuje kod izbora u zvanja. Pa ipak jedan mali motiv mojim kolegicama, kolegama da se priključe i da odrade makar neku kraću svoju dionicu vezano za alumni aktivnosti. Imamo različitih iskustava. Razgovarali smo sa još jednom našom predsjednicom jedne udruge na farmaceutsko-biokemijskom fakultetu. Udruga je osnovana davne 1992. godine, a velik doprinos radu udruge dao je profesor Marijan Pribanić. Prvi projekt udruge bio je sakupiti podatke o ulozi farmaceuta i medicinskih biokemičara u Domovinskom ratu, nakon čega su ti prilozi objavljivani u časopisu Farmaceutski glasnik. Nakon toga smo sudjelovali u organiziranju raznih skupova na fakultetu, izložbi, zbor je bio organiziran. Mogu istaknuti zapravo najvažniju ulogu koju smo imali sad, odnosno najvažniji projekt, a to je bio zaštita zbirke ljekovitog bilja Fran Kušan. To je zapravo jedan veliki herbari koji se sastoji od nekih 34 tisuće primjeraka biljaka i oko 1500 primjeraka liševa. I prijetilo je da bude izgubljen taj vrijedni, ti vrijedni eksponati. I tad se društvo angažiralo uz pomoć, zapravo i veliku podršku tadašnje dekanice, profesorice Karmele Barišić. Alumni Farmaceutsko-biokemijskog fakulteta zajedničkim su naporima prikupili financijska sredstva kojima su osigurali uvjete za očuvanje zbirke. Tu zbirku smo uspjeli privremeno zaštititi kao kulturno dobro, jer je to zbirka koju je profesor Kušan skupljao sa svojim kolegama diljem Dinarida, u Alpa, pa sve dole do ovog do Grčke i Krfa. I neki eksponati su čak iz 19. stoljeća. Tako da je to zapravo velika vrijednost koju bi trebalo zaštititi za buduće generacije i buduće stručnjake koji će možda nešto zanimati vezano za te možda već i rijetke primjere ili možda izumrle primjere. Profesore, čini mi se da ova aktivnost naših bivših studenata i nas aktivnih još uvijek na sveučilištu bi morao biti obostrani interes. Uvijek. Ovog trenutka, da li je to tako baš? Pa, je to obostrani interes. Da sad ne ispada da se stalno žalimo i kak da velim, negodujemo. Alumni aktivnosti postoje. Naime, vi znate kao ja, kad organizirate praksu za sadašnje studente,
koga zazovete tamo? Svog alumna, bivšeg studenta. I to funkcionira. Ti alumni pomognu zaposliti sadašnje završene studente. I to funkcionira. Kad radite novi MPP, kod koga radite nekakvu anketu i analizu kasnije dobivenih odgovora? Kod vaših bivših studenata, kod alumna. Hoću reći, to funkcionira, samo, ja ću pokušati to sad jednostavno pojasniti, moramo priznati, danas još uvijek moramo malo nagovarati naše alumne da nam pomognu. E, tu barijeru bi trebali dodatno savladati, da alumnu bude pod normalno, kad mu se fakultet, sveučilište obrati, da to odradi sa zadovoljstvom u kratkom vremenu i da sam sugerira još i nešto više. Tu je ta obostrana korist ili, kako se to veli, win-win rješenje, jel da? Ja moram reći da moje osobno iskustvo je vrlo pozitivno sa svojim kolegama veterinarima. Kad god sam organizirao neki skup ili izdavao neku knjigu, brošuru, kad sam me trebala financijska pomoć i obraćao se svojim kolegama, pogotovo s godine ili nešto mlađim ili starijima, oni koji su bili u prilici kao direktori veteranskih stanica ili veteranskih organizacija, uvijek su pomagli. Tako vjerujem da je u vašoj struci. Je, dobrim dijelom je tako i u mojoj struci. Dakle, ajmo poentirati. Alumni aktivnosti postoje, ali idemo ih poboljšati i učiniti da se što lakše i jednostavnije odrađuju. Uvijek je drago čuti ovakva pozitivna iskustva i njih sigurno ima. Evo sad predlažem da poslušamo još jednu predsjednicu jedne naše udruge, ERF-u, pa poslušajmo. Hrvatska udruga edukacijskih rehabilitatora Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta postoje već 10 godina. Dakle, u okviru 10 godina razvoja naše udruge, posljednjih godina intenzivirali smo upravo aktivnosti usmjerene na vidljivost naše AMKE, tako da naše aktivnosti uvijek oglašavamo putem web stranice našeg fakulteta. Naravno da smo prisutni na društvenim mrežama, jer je to nešto što je danas izuzetno važno. To je nešto što naši studenti jednako tako pregledavaju i tu onda mogu naći obavijesti o različitim događanjima. AMKA ERF-a je povezana, umrežena sa svim strukovnim udrugama, što je isto tako važno, pa onda objavljujemo najrazličitija događanja. Dakle, to su konferencije, kongresi koje organiziraju se u okviru struke. Jednako tako objavljujemo isto tako i značajna predavanja naših alumna. To je opet jedan put kojim onda pozivamo naše studente da dođu da poslušaju ta zanimljiva predavanja. Jedna od zanimljivosti naše AMKE je jednako tako i organizacija različitih izložbi, nastupa, dakle, učenika, korisnika različitih usluga u sustavu socijalne skrbi ili obrazovanja. Tako smo isto prije 2 godine organizirali Ozanine stilske vježbe povodom naše godišnje skupštine. Dakle, doista želimo na jedan specifičan način za djelovanje AMKE ERF-a privući pažnju naših studenata. Na taj način, evo, jasnu poruku im dajemo da su važni i onoga dana kada završe studij na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu, na ovaj način onda njegujemo tu vezu sa matičnom kućom. Jedna od studentica Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta koja će uskoro postati alumni sveučilišta u Zagrebu je i daljinska plivačica Dina Levačić. Svjetski poznata postala je prije 2 godine. 11 sati i 42 minute. Toliko vremena bilo je potrebno da mlada Splićanka Dina Levačić postane svjetsko čudo i uđe u povijest kao prva Hrvatica koja je preplivala kanal koji spaja Atlantski ocean i Sjeverno more, La Manche. Tek je 6. osoba u povijesti plivanja koja je u manje od 90 dana osvojila trostruku krunu, prestižnu titulu u daljinskom plivanju. Postala sam nedavno prva osoba iz Hrvatske koja je ostvarila trostruku krunu, što su tri od najvećih maratona u svijetu, znači krug oko Manhattana, kanal Catalina i La Manche, i postala sam 6. osoba u svijetu koja je to uspjela isplivati unutar 90 dana i evo, postala sam prva Hrvatica koja je isplivala La Manche. Iza povijesnog rezultata stoje godine i godine truda. Pa nisam baš tako krka kako izgleda na lete. Jedna se godine i godine treninga, rada, odricanja i to je to, nema nikakve tajne. Počela sam sa 9 godina, tako da tada je bilo samo da probam, da vidim kako je, i probala sam i zaljubila se u to i s godinama su kilometri samo rasli. I u protekle 2 godine Dina uspješno izvršava sve svoje obaveze na fakultetu i postiže nove sportske uspjehe.
Uz dobru organizaciju sve se uspije i s obzirom da ja tijekom akademske godine nemam neka duža izbivanja, tako da nemam problema s izostancima s predavanja i sa fakultetskim obavezama, a što se tiče samog fakulteta, stvarno imaju razumijevanja i kad god mi nešto treba izaći u susret, svih ovih 5 godina oni su bili tu i velika su mi podrška i ja sam im na tome iznimno zahvalna. Ja se trudim stvarno kad god imam priliku nekako promovirati svoj fakultet, reći nakon s kojeg fakulteta dolazim, da se malo u medijima postane vidljiviji s obzirom da je to dosta mali fakultet i možda većini nepoznat. Tako da evo, ja koristim stvarno ovu situaciju u kojoj jesam za promociju fakulteta, ujedno time i sveučilišta, i mogu reći samo da se nadam da ću i u budućim godinama kada i završim fakultet nastaviti promovirati svoj fakultet, a i struku kojom ću se baviti. Profesor, vidjeli smo u ovom prilogu da na edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu studira i naša Dina Levačić, malo prije ste i sami spomenuli. Ne mogu se oteti dojmu da je to jedno mlado, prekrasno stvorenje koje je postiglo vrhunske sportske rezultate uz redoviti studij, i kao što nam je sama rekla u ovom razgovoru, svaki puta gdje god se nađe promiče ime i svoga fakulteta i svoga sveučilišta. Rekla da će vrlo brzo diplomirati i nastaviti s tim aktivnostima, naravno promicati ime svoga sveučilišta. Da li je to taj ideal kad govorimo o našim bivšim studentima? Čujte, to je u svakom slučaju jedna lijepa i pozitivna priča. Sjećate se nogometnog prvenstvo od prošle godine i onog komentara, ma ne mreš ti napraviti tako dobru reklamu koja će reklamirati Hrvatsku koliko taj sportski uspjeh. Dina je samo jedan od nastavaka takvih pozitivnih priča. Kad neko ko je toliko uspješan koristi svaku priliku, naglašava da zapravo dolazi iz sveučilišta u Zagrebu, odnosno njegove sastavnice edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, to uvijek puno vrijedi i to promiče ime našeg sveučilišta, naravno, i onaj ko sluša gleda ga kroz tu mladu, uspješnu djevojku i stvara se jedna pozitivna slika. Kud sreće da takvih primjera ima još i više. Profesor Šafran, evo, vrijeme nam je isteklo. Ispričavam se, brzo to prođe ovih 30 minuta. Ali pratite nas na webu, dobit ćete informacije i preko LinkedIna i preko newslettera. Primamo sve sugestije i kritike, naravno, Bože moj, ne? I kritika je često puta jedna mala korekcija koja će nam pomoći da budemo uspješniji i bolji u idućim danima. Želim vam uspješan dan i rad. A vama, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Do sljedećeg puta.